bez kojega ovaj festival ne bi bio moguć. Već šestu godinu nas podržavaju i na tome smo im izuzetno zahvalni. To je Turistička zajednica grada Zagreba, također partner bez kojeg ovaj festival ne bi bio moguć. I naš domaćin, evo drugu godinu za redom, Tehnički muzej Nikola Tesla. Vrijedan i respektabilan događaj realizirao unatoč ideji, kreativnosti, proksemiji i onoj potrebnoj draži, potrebna su i financijska sredstva. Grad Zagreb značajnim financijskim sredstvima podržava ovu manifestaciju.